Cijenjene kolegice i kolege, lijepo vas pozdravljam na početku još jedne video lekcije o uporabi digitalnih alata u učenju i poučavanju. Ovaj put proučit ćemo mogućnosti Skype-a za tvrtke kao videokonferencijskog alata za nastavu na daljinu ili hibridnu nastavu. Nakon što ste se priključili u aplikaciju i pokazala vam se ova ovdje početna površina koju smo prethodno objasnili, klikom na ovdje izbornik Meet Now pokrećete novi sastanak koji možete vidjeti otvoren u skočnom prozoru koji možete ovdje pomicati po ekranu, a isto tako i uvećati na cijelu stranicu, odnosno cijeli zaslon. Isto tako, ovdje su još neke mogućnosti pregledavanja tko su sudionici ovog razgovora i koje oni ovlasti imaju. Tu možemo započeti razgovor 1 na 1 s tim osobama i dodjeljivati mogućnosti dijeljenja zvuka ili kamere ili dijeljenja sadržaja. Te također ovdje možemo pozvati pojedinačne učenike upisujući njihovo ime ili broj telefona. A mnogo jednostavniji način dijeljenja samog razgovora je tako što ćete preuzeti poveznicu, no to ćemo malo kasnije pokazati. Sljedeće što ovdje vidimo je mogućnost uključivanja razgovora u koji možemo upisati pozdravnu poruku. Ili dati možda neke upute prije nego što će pristupiti samom razgovoru. Ovdje na 3 točkice imamo nekoliko važnih izbornika koje trebamo podesiti prije nego što ćemo podijeliti sam razgovor svojom poveznicom, recimo u virtualnoj učionici na Lumenu ili na društvenoj mreži ili e-poštom. To ćemo učiniti ovako na ovom preuzmi sve informacije i ovdje prikazati samo kako se to može podijeliti i što će učenici vidjeti. A drugo je ovo ovdje podešavanje postavka samoga video poziva. Prva postavka odnosi se na osobe koje mogu pristupiti čekaonici. Jesu li to svi ili samo oni iz moje škole ili ljudi učenici koje sam pozvala ili samo onaj koji je organizirao sam sat ili sastanak. Sljedeće što također možete podesiti, tko će moći predstavljati, izlagati tijekom sata. Ako želimo interaktivni sat, onda ćemo staviti da to mogu svi bez bilo kakvih ograničenja. A želimo li imati webinar, onda ćemo naravno samo ljude koje smo odredili da će biti s tim ovlastima. Izlagači mogu onda i uređivati svoje prezentacije, a moglo bi se odrediti i da i drugi to mogu činiti ili pak nitko ne može unositi nikakve promjene. Ono što još moramo podesiti, tko će vidjeti dijeljene sadržaje, hoće li to biti izlagači svi ili neće to moći učiniti nitko. Nakon što smo sve to uredili i s učenicima podijelili informaciju o samom sastanku, možemo započeti sa snimanjem sastanka. Ovaj se već sad ovdje snima, tako da bih ga ja mogla zaustaviti ili pauzirati. Ovdje još imate mogućnost naknadnog uređivanja snimki koje ste prethodno snimili. Ovdje je još jedan izbornik koji nam govori da tu možemo prekinuti ovaj sastanak, premda to možemo učiniti i na crvenom gumbu sa spuštenom slušalicom ili pak recimo možemo zaustaviti snimanje
ili ga pauzirati na ovim dvijema snimkama. Vjerujem da je najvažniji element u ovoj aplikaciji mogućnost dijeljenja sadržaja. Kao što sad trenutačno dijelim svoju radnu površinu i vi pregledavate sve što ja radim, mogla bih dijeliti samo jedan prozor otvoren ili pak PowerPoint prezentaciju, neke dijeljene dokumente sa Office online. Mogu dodati nekakve privitke, dijeljene bilješke, svoje vlastite bilješke i ovo ovdje pod više, vrlo važno, mogu dodati pitanje za anketu koju ću ovdje sad oblikovati. I kao što vidite ovdje je više različitih mogućnosti. Nakon što smo osmislili pitanja, anketa će se pojaviti ovdje i mi ćemo u realnom vremenu moći pratiti broj učenika koji se odlučio za koju od mogućnosti. Klikom na ovu točkicu, a u ovom izborniku ovdje provjerit ćemo je li anketa otvorena ili je zatvorena, znači tu je možemo i zatvoriti i rezultate onda možemo sakriti ili prikazati sudionicima. Isto tako, nakon glasanja možemo očistiti anketu odgovora i ponovno je upotrijebiti nekom drugom prilikom, a možemo prije toga naravno i pohraniti rezultate ako su nam važni i želimo ih kao oblik formativnog vrednovanja pohraniti u dosje učenika. Sljedeća mogućnost dijeljenja bijele ploče također je odlična i ta bijela ploča, kao što vidite, ima mogućnosti koje ima i Microsoftova bijela ploča, to je dodavanje teksta koji onda možemo i u različitim bojama i različitim veličinama imati. Sljedeće je mogućnost uporabe olovke, također u različitim bojama i veličinama. Tako da učenici mogu i recimo za suradnički nešto nacrtati i slično. Podcrtavanja, brisanja naravno nekih sadržaja za koje nam se čini da nisu potrebni i smetaju. Zatim mogućnost obilježavanja kvačicom, možda odgovora koji su prethodno ponuđeni ili križićem, ili pak povezivanja nekih sadržaja. Tu su i prethodno priređeni oblici linija, strelica, krugova i pravokutnika. Možemo preuzeti i fotografije sa svojih računala i pod ostalim mogućnostima osobito korisnom smatra mogućnost pohranjivanja stvorene bijele ploče u obliku fotografije ili odašiljanja te iste ploče u digitalnu bilježnicu OneNote, recimo tog razreda u kojem ste održali sat. Sama mogućnost prikrivanja pozornice ili upravljanja sadržajima nalazi se ovdje. Dakle, ovdje vidite da možemo se seliti sa otvorenih prozora, tako da mogu odmah se vratiti na postavljeno pitanje i aktivirati ga ako želim u ovom trenutku. Sve ove mogućnosti
čine Skype za tvrtke vrlo pogodnim za našu nastavu i integraciju s drugim Microsoftovim aplikacijama, a s obzirom da je vrlo važno čuvati i učeničke identitete, mogućnost uključivanja s Carnetovom e-adresom i lozinkom osigurava i privatnost naših učenika i čuvanje njihovih osobnih podataka. Vjerujem da ste prepoznali mogućnosti Skype-a za tvrtke, za umreživanje unutar škole i umreživanje s učenicima koje možete rasporediti po razredima i da ćete se početi ovom aplikacijom služiti u svojem svakodnevnom radu. Ovime bismo završili današnji sastanak i lijepo vas pri tome pozdravljam.